Osnovna škola Sirač iz Sirača. Uz vrlo lijepo održavan školski park, posebna pozornost posvećuje se smanjivanju količine otpada i gospodarenju njime, racionalnom korištenju energije i vode, zdravoj prehrani te uređenju školskog okoliša. Niz godina škola provodi projekte odvajanja otpada, papir, plastika, bio otpad, staro željezo, staklo, plastične vrećice. Organizira skupljanje metalnih i plastičnih čepova, starih baterija i elektroničkog otpada, te sudjeluje u različitim akcijama. Primjerice, otpad nije smeće i zeleni korak. Energetski je obnovljena i fasada školske zgrade. Sad smo odlučili malo još izmiješati stvari, pa ćemo najprije otkriti drugoplasirane. Drugoplasirana je osnovna škola iz Sirača. Čestitke ravnateljici Mariji Pavičić, voditeljicama vrta, ali i načelniku općine Branimiru Mileru, koji su danas s nama.